Zahvaljujući kontroli razmaka pri parkiranju, sada se možete ugurati i u uske prostore. Sustav upotrebljava ultrazvučne senzore u prednjem i stražnjem braniku, kako bi spriječio sudare pri parkiranju. Vizualni i zvučni signali označavaju koliko još možete voziti. U kombinaciji s potporom za manevriranje, vaša Škoda može čak i nezavisno kočiti kada dođete do kraja parkirnog mjesta. Na zaslonu infotainment sustava idite na vozilo, zatim postavke i odaberite parkiranje i manevriranje. Ovdje možete prilagoditi sustav u skladu s vašim potrebama, od jačine i visine zvuka signala upozorenja, prigušivanja jačine zvuka radio uređaja tijekom parkiranja ili aktivnosti manevra kočenja i potpore izlaska iz parkirnog mjesta. Želimo vam sigurno putovanje uz kontrolu razmaka pri parkiranju i potporu za manevriranje. Također se nadamo da uživate u svom novom vozilu marke Škoda. Škoda. Simply clever.